Drage moje muslimanke i muslimani, Sarajke i Sarajlije, od srca vam čestitam Kurban Bajram sa iskrenim željama da ga provedete u dobrom zdravlju i raspoloženju, dijeleći radost sa svojim bližnjima, komšijama i prijateljima. Želim da ovaj blagdan hodočašća, žrtvovanja, darivanja i porodičnog zajedništva učvrsti našu vjeru u dobre i prave vrijednosti. Neka nas radost Bajrama podstakne na ono najplemenitije u nama, u predanosti, dobročinstvu i spremnosti da pomognemo jedni drugima u duhu tolerancije i uvažavanja različitosti koje krase naše Sarajevo i domovinu Bosnu i Hercegovinu. Iskoristimo lijepu poruku Bajrama u izgradnji dragog nam Sarajeva kako bi ga učinili još ljepšim, snažnijim, otvorenijim, bogatijim mjestom zadovoljnih ljudi. Ne zaboravimo naše stare i bolesne, niti one koji su u nevolji i kojima naša pomoć, pažnja i ljubav može biti veliko olakšanje i utjeha. Poštovanje, dobrota i zajedništvo dio su naše prekrasne tradicije, koju smo dužni međusobno iskazivati, čuvati i svakodnevno živjeti. Zdravi, sretni i u rahatluku bili. Bajram Šerif Mubarek Olsun. Voli vas, vaša Benjamina.